Ministrica poljoprivrede Marija Vučković, zamjenik župana Sisačko-moslavačke županije Mihael Jurić i načelnik općine Lekenik Ivica Perović svečano su otvorili društveni dom i turističko-informativni centar ukupne vrijednosti 1,4 milijuna eura, financiran iz programa ruralnog razvoja u iznosu 981 tisuće eura, te iz sredstava općine Lekenik u iznosu 436 tisuća eura. Evo na početku moram zahvaliti ministrici i naravno resornom ministarstvu što prepoznaju potrebe ruralnog stanovništva i ruralnih područja kao što je područje općine Lekenik i što su nam evo dali maksimalnu potporu u iznosu nešto malo manje od 7,4 milijuna kuna za provedbu ovog projekta. Općina Lekenik je, kako bi ovaj projekt bio ovako uređen kao što je, dodatno uložila vlastitih sredstava, tako da je ukupna investicija 10 milijuna i 500 tisuća kuna ulaganja u ovaj objekat. Objekat kao takav služit će kao višenamjenski objekat, prvenstveno uz izgradnju doma planiran je izgrađen prostor za turističko-informativni centar kako bismo evo na području općine Lekenik imali mogućnost ono što želimo dodatno jačati turističke sadržaje i pružiti informacije svim onima koji su zainteresirani za razvoj turizma na području naše općine. A osim toga uređeni su prostori za udruge, ali isto tako velika dvorana ili sala bit će namijenjena za kulturne, umjetničke i ostale sadržaje, znači za potrebe stanovnika Lekenika, ali naravno cijele općine Lekenik. Sam objekat ima površinu nešto malo veću od 1000 kvadrata. Kod izgradnje doma dodatno smo dogradili prostor uz građevinsku dozvolu, naravno, površine nekih 180 kvadrata koje će služiti za potrebe djece predškolske dobi. I taj prostor je tamo kao takav opremljen. Uz to cijela zgrada je kompletno renovirana i u prostoru tavana bivšeg su sada prostori predviđeni za arhivu, ali isto tako i za urede. Zamjenik župana Mihael Jurić naglasio je kako će ovaj projekt, koji je realiziran u suradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i općine Lekenik, pomoći stanovništvu ovog područja te mnogim kulturnim i sportskim udrugama. Tako nam je drago ovdje da na području općine Lekenik, inače najsjevernije općine na području Sisačko-moslavačke županije, najveće općine i gospodarski najrazvijenije općine, što možemo zahvaliti dobroj povezanosti, blizini grada Zagreba, a i također vizi načelnika i općinskog vodstva gdje su prepoznavaju one potrebe koje dolaze ovdje na području općine, gdje se razvija jako dobro poduzetništvo, poduzetnička zona se popunjava. Nezaposlenih na ovom području nema, a samim time kako postoje elementi da i dolaze ljudi na ovo područje, prepoznaju se i one potrebe kulture, javnog života, javnog sadržaja, pa između ostalog je rezultat tome je i ovaj dom koji je za nas, što čestitam načelniku na realizaciji zajedno sa ministricom poljoprivrede, gdje su realizirali ovaj projekt koji će pomoći stanovništvu ovog područja, mnogim udrugama iza kojih također stoji Sisačko-moslavačka županija, kako sportskim, tako kulturnim, a i svim drugim aktivnostima, posebice onim gospodarskim težnjama u što boljem i kvalitetnijem razvoju općine Lekenik. Ministrica Vučković čestitala načelniku Peroviću na, kako je rekla, odlično pripremljenom projektu koji je zavrijedio podršku iz programa ruralnog razvoja. Riječ je o maksimalnoj podršci za projekte koji se financiraju iz mjere 7 programa ruralnog razvoja, o jednom multifunkcionalnom objektu, evo o novom ruhu društvenog doma i turističko-informativnog centra koji će služiti i za promociju općine Lekenik, njene prirodne i kulturne baštine, ali isto tako i za jedan živi rad, čini mi se 18 udruga koje broje, što je veliko bogatstvo, 520 članova. Iskoristila bih ovu prigodu, budući da se nalazimo u Sisačko-moslavačkoj županiji, ponoviti ili reći nešto novo o rezultatima mjera koje provodi program ruralnog razvoja. Mi smo iz programa ruralnog razvoja
do današnjeg dana otprilike ugovorili projekata ili dali potpora za poljoprivrednike, jedinice lokalne samouprave i druge korisnike u vrijednosti od 180 milijuna eura, pri čemu je do današnjeg dana isplaćeno nešto više od 154 milijuna i 300 tisuća eura. Gotovo jednak iznos je utrošen isto na ona takozvana izravna plaćanja, odnosno na dohodovnu potporu poljoprivrednice, kako bi im se osigurala dodatna motivacija za rad i dostojanstven dohodak, a ono što je na nama zajedno napraviti putem novog nacionalnog strateškog plana je održati taj motiv, stvoriti više dodane vrijednosti i omogućiti, i to bih rekla da je najveći izazov za sljedeće programsko razdoblje, hranu, kvalitetnu, zdravu, dovoljnu hrvatsku hranu po priuštivim cijenama hrvatskim građanima. Prije u Lekeniku nisu postojale opremljene društvene prostorije koje bi omogućile okupljanje stanovništva i organizaciju brojnih događanja. Međutim, zahvaljujući realizaciji ovog projekta, udruge će dobiti svoj dom, a djeca vrtićke i školske dobi također će imati prostor za svoje aktivnosti.